Vojko Raja, potpukovnik u penziji. Koliko ste godina čekali sam, gdje ste se živjeli? Živio sam u Slavonskoj Požegi, bio sam na službi. I 91. kad je vojska izlazila iz Hrvatske, ja sam izašao sa njima. Posle sam bio i na ratištu nešto i u Sremskoj Mitrovici jedno kratko vrijeme. Posljednjih 9 godina sam bio baš u ovoj kasarni na službi, gdje sam dobio stan u Vojvodi sebi. Godine kad sam izašao iz Hrvatske od 91. sam bio podstanar. Živeo sam uglavnom u Beogradu. U Beogradu privatno sam stanovao. To je nekih 22-23 godine od 91. do sada. Ja sam u penziji, sam u penziji. 8 godina, stari penzioner. Kažete imate dve ćerke. Pa dobro, starija se udala, ona sad stanuje već kod muža. Mlađa će biti sa nama još izvjesno vrijeme da ti ona ne reši svoj status bračni i tako. A možda će i poslije biti kad ga reši, ako ne bude imala negdje druge. Koliko vam ova znači? Pa znači mnogo, jer mislim da je jedno od bitnijih pitanja krov nad glavom. Nemate svoj stambeni prostor, rekao sam gospodinu malo pre, vi ne možete ništa započinjati u životu. Možete tuđi stan opremati i kućiti se u njemu. Tek sad predstoji akcija da se skućimo i da ovo opremimo kako valja. Hvala.